U Jablanici je ponovno počela nastava u osnovnim i srednjim školama. Prekinuta nakon što su obilne kiše početkom mjeseca prouzročile poplave klizišta u tom dijelu Bosne i Hercegovine. Nastava za učenike koji su spriječeni nazočiti odvijat će se online. Sanacija štete u pogođenim područjima se nastavlja. Ukupni broj stradalih je 260, među kojima su tri osobe koje su preminule na području Fojnice u srednjoj Bosni. Do kraja tjedna u učionice će i učenici iz područne škole u još odsječenom području. Ono što je možda bila nama dobra povratna informacija da su roditelji iz tih područja, roditelji učenika koji su poplavljeni, rekli da bi zaista bilo drago da djeca imaju neki vid aktivnosti, da malo skrenu pažnju sa onog stravičnih dešavanja koja su oni doživjeli. Više informacija iz Jablanice donosi kolega Kerim Sefer. Stanje u Donjoj Jablanici, području koje je najviše pogođeno poplavama koje su zadesile ovaj dio Bosne i Hercegovine početkom oktobra, još uvijek je teško. Na terenu možemo vidjeti tek ponekog stanovnika ovog mjesta koji je tu da sanira ono što se sanirati može unutar svoje imovine, ali dakle oko njihovih kuća koje su djelimično ili prilično pogođene samim poplavama i klizištem koje je nastupilo nakon tih obilnih padavina. Mnogi pripadnici civilne zaštite te volonteri dolaze kako bi pomogli u raščišćavanju samog terena, kako bi puteve učinili prohodnim za sve one mještane koji namiravaju da se vrate prema svojim domovima. Ono što iz općinskog štaba civilne zaštite u Jablanici kažu jeste to da se nastava ponovo odvija u područnim, ali i školama na području samog grada. Jedan od direktora osnovne škole nam kaže da je samo nekoliko učenika bilo spriječeno da dođe na nastavu, a da je za te učenike nastava organizovana online. Ono što možemo podsjetiti jeste da su učenici prekinuli sa svojom nastavom nekoliko dana nakon što su poplave zahvatile ovo područje. Njihova nastava je bila online, no danas su ponovo u svojim školskim klupama. Mnogi stanovnici ovih područja kažu da jednostavno nisu sigurni šta im budućnost donosi, mogu li se uopće vratiti u svoja mjesta u kojima su živjeli, s obzirom na to da su mnogi od njih privremeno sklonište pronašli kod svojih porodica, prijatelja, a za neke od njih su pripremljeni i improvizirani kontejneri kako bi se tu snašli za početak prije nego bi uopće nastavili sa svojim životom i uopće kako bi nastavili da žive. Ono što možemo reći još jeste da je procijenjena šteta na svim ovim poplavljenim područjima veća od 25 miliona eura. Stanovnici su u strahu, strahuju od novih bujica, novih padavina koje bi dodatno mogle ugroziti njihovu imovinu.